Na prijemu koji se povodom islamskog praznika organizuje godinama unazad, gradonačelnik Bijeljine je svim pripadnicima islamske vjeroispovijesti čestitao Kurban Bajram. Kako je rekao, poštovanje ljudskih prava i stvaranje jednakih šansi za sve formula je napretka ovog grada. Ono što treba istaći da je gradska uprava Bijeljina i to s pravom, mi se hvalimo i ponosimo, a sve više se priča i u čitavoj Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj da smo lokalna zajednica najtolerantnija u Bosni i Hercegovini i nama jeste to cilj. Mi želimo da svi naši sugrađani žive lijepo, normalno, ravnopravno, da sve svoje slobode i potrebe izražavaju na slobodan način. Danas je prilika da svim ljudima koji slave Bajram da čestitam u ime grada, u ime gradske uprave, a moram reći danas smo imali još jedan lijep također povod. Danas je bila misa u Katoličkoj crkvi gdje su bili predstavnici i grada i ministarstva i meni je zadovoljstvo da svi ljudi koji se vjeruju, koji su vjernici, da imaju mogućnost da slobodno izražavaju svoju vjeru, a da im gradska uprava u tome pomaže. Odbornik u Skupštini grada Jusuf Trbić rekao je na prijemu da je Bijeljina prije 15. godina bila primjer loše atmosfere u BiH, te da je od tada do danas postala sredina sa najboljim međuljudskim i međuetničkim odnosima. Mogu vam reći da su ovakvi susreti nešto što odražava atmosferu tolerancije kako vlada u Bijeljini i kakva je rijetka ne samo u Bosni i Hercegovini cijeloj, već i u čitavom regionu. Mi zaista godinama nemamo nikakvih problema kakve vidimo u cijelom regionu, u tom smislu nemamo nikakvih incidenata, saradnja i sa gradskom administracijom i posebno sa gradonačelnikom je izuzetno dobra i nama ostaje samo da se nadamo da će tako ostati i u buduće. U ime Islamske zajednice Samir Efendija Samić pohvalio je odnose koji vladaju u gradu i poželio da buduća saradnja bude postavljena na još jači temelje. Također je istakao da sve vjerske knjige, bez obzira na religiju, propovijedaju isto, a to je da vlada međusobna harmonija i da čovjek bude upućen na čovjeka. Svaki susret u ovim bajramskim danima nas obraduje, pogotovo kada je riječ o susretima sa našim komšijama, sa kojima trebamo graditi bolje odnose i bolju komunikaciju, a i sam kurbanski bajram, a i praznici bajrama, nas upućuju jedni na druge. Želim se zahvaliti gradonačelniku što je dio te priče, pozitivne priče, što odavde iz Bijeljine možemo poslati jednu pozitivnu poruku, da smo primjer drugima i da zaista u ovome što sam malo prije kazao ima utemeljenja u ljudskoj prirodi koju samo trebamo oplemeniti. Naravno, tu su i predstavnici gradske uprave zajedno sa gradonačelnikom i predstavnici bošnjačke, da kažemo, politike ovdje u gradu. Želim se svima zahvaliti i zamoliti uzvišenog Boga da naša buduća saradnja i uvažavanje bude postavljanje još na jače i bolje temelje. Bijeljina u odnosu na druge sredine ima zaista vidljiv napredak u međunacionalnim odnosima i otvoren je grad koji pokazuje da je suživot ljudi različitih nacionalnosti moguć. Primjer tome je i današnji prijem održan u Katoličkoj crkvi povodom proslavljanja patrona Presvetog Srca Marijinog, jednog od zaštitnika grada. Pomenutom događaju su prisustvovali ministar Čordaš i brojni predstavnici javnog i političkog života Bijeljine i Bosne i Hercegovine.